Evo, gospođo Zuković, hvala na razgovoru. Dakle, da prokomentiramo neke slučajeve o kojima je vijest o kapitalu u srijedu. Sudac istrage je odbio odrediti pritvor čovjeku koji su i supruzi poručili da će završiti na grobni dvor. Ja vas slabo nešto razumijem. Dakle, sudac istrage odbio odrediti pritvor čovjeku koji je poručio supruzi da će završiti na groblju dugo. Mada taj čovjek ima već povijest u obiteljskoj također je rekao supruzi da će iščupati grkljan, a ona se požalila susjedima i pokazivala je završila je u bolnici, imala je kontuziju glave, kontuziju obje podlaktice, kontuziju lijeve nadlaktice, te kontuziju leđa i krvne podljeve na rukama. Požala se kćeri da ne može više trpiti nasilje, da je život pretvoren u pakao, da je suprug prijeti ubojstvom, on je sposobio telefone, po povratku doma je nožem nasrnuo na nju bez ikakvog povoda, i da to inače radi. Postoje tonski zapisi tog njegovog divljenja, a eto sudac istrage mu nije odredio. To je veliki problem u našoj državi što se to tako neozbiljno shvaća. Mislim da nam je i ovaj zadnji slučaj što se desio u staračkom domu dokaz tome. Svako ono nasilje koje se prijavi i koje policija procesuira, mislim da se treba jako ozbiljno shvatiti, pogotovo prijetnje ubojstvom. Jer zato i dođemo do ove situacije gdje imamo ubojstva žena. I ubojstva žena su obično počinitelji oni koji su najbliži i koji žive u obitelji zajedno sa ženom. Mislim da se svako treba staviti na to mjesto kako bi se ponašao i kako bi mu bilo i pogotovo ako mu sustav i zakon ne osigurava dalje siguran život. Jer nasilje u obitelji je jedan od najtežih oblika kršenja ljudskih prava. Da bi mogli živjeti normalno, moramo imati slobodu. A da bi imali slobodu, mislim da nam sustav i zakon to treba osigurati. To je ono što je najbitnije. Inače se sve to što se procesuira jako dugo traje i žena nema nikakvu sigurnost da ima normalan život. Mislim da moramo puno više poraditi na tome. Nažalost, nevladine udruge na to upozoravaju već više od 30 godina, što je žalosno da uvijek moramo jedno te isto ponavljati. Ja sam čak imala ideju jednu da na sudu bude oformljena jedna grupa, jedan odjel koji će odmah rješavati gdje je to prijavljeno nasilje. Ali to nasilje koje se dešava i te prijetnje ubojstvom treba jako ozbiljno shvatiti. Jer kad žena bude ubijena, onda nam ne vrijedi ništa pričati ko je kriv i što je ako se ništa u tome ne mijenja. Tako da, ne znam šta se može tu napraviti. Mislim da mora država puno više napraviti da se to tako ne dešava. Evo, Jer ako podržavam budemo sad. ozbiljni, da, ako budemo ozbiljni u tome, onda ćemo nešto i postići. Kaže, evo drugi slučaj. Isto je sudac istrage odbio odrediti pritvor čovjeku koji je prijetio svojoj majci s kojom živi. Prijetio je. Da, to je već praksa u našem sustavu da se to tako dešava. Mene zanima da li svi ti suci istrage imaju sve podatke i sve što se može desiti pa da ne odrede pritvor. Pritvor kod svake prijave nasilja treba odrediti, pogotovo gdje je ugrožen život. Prijetnja majci ubojstvom je nešto što je van svake norme i pameti i vidjeli smo što se zadnje desilo gdje je majka poginula i mislim da to ne smijemo dozvoliti.
Pogotovo ako već taj nasilnik ima dosije i ako ima oružje i zna se da je takav i već je bio osuđivan, treba puno ozbiljnije na tome raditi. Evo, da još navedem još tih par primjera iz te obavijesti sa portala vijesti. Dakle, Udačkoj Rijeci je jedan čovjek od 2018. učestalo omalovažavao, verbalno napadao i vrijeđao svoju suprugu govoreći da je glupa, da je kurva, psovao je majku, a u siječnju je stjerao iz zajedničkog kućanstva da bi u travnju fizički nasrnuo na nju te je poručio da će je ubiti i odrubijeti. U Cerovcu Lukovičkom je jedan čovjek poručio svoj partnerici da će ona ponovo učiti hodati, jesti i govoriti, da će završiti u pelenama i u šok sobi i da će je masturbirati. Dakle, ja ne znam sad što se tih slučajeva naredalo, postoji li sad neki trend povećanja broja tih slučajeva? Ne mogu reći da postoji trend povećanja slučajeva, samo oni slučajevi koji jesu su puno brutalniji nego što su bili prije kad smo mi to krenuli raditi. Mi smo otvorile sklonište 2002. godine, tad su nam žene koje su prijavljivale nasilje završavale kod nas, koje su dobile šamara, dobile batina, bile su pune modrica i svega. Međutim, današnje nasilje je puno brutalnije. To se i nožem i pištoljima i puškama i ne znam čim i prijeti i ranjava i mislim da moramo puno, puno drugačije raditi nego što smo radili prije. Jer prije nije toliko bilo prijetnja ubojstvom. Bilo je batina, što je nedopustivo, da se razumijemo. Međutim, danas imate i seksualno nasilje, imate ekonomsko, psihičko, da ne pričam koje sve vrste nasilja i mislim da moramo drugačije to participirati zato što to nasilje gledaju djeca koja žive u takvim obiteljima. I nama se dešava da one žene koje smo imali prije 20 godina u skloništu, danas imamo njihove kćeri koje su poprimile ulogu svoje majke, a muška djeca poprimaju ulogu oca. I mislim da je to veliki problem i da će se to i dalje rješavati. Dakle, Džabe smo djeca isto. nasilnika će vjerojatno postati nasilnici. Tako je. Žalosno, ali je to. A djeca žrtve nasilja će biti sklone, će biti Zato što djeca postati žrtve žive u takvoj obitelji i gledaju taj primjer i oni ne znaju za drugačije. Ali ako se nešto poduzme, pa sustav pomogne žrtvi nasilja, ženi, da izađe iz tog nasilja, onda će i djeca vidjeti da to tako ide i da se to može nešto postići. Ali ako žrtva nasilja ne dobije adekvatnu pomoć od cijelog sustava u državi, to nema nikakvog napretka. Džabe mi kao nevladine udruge pružamo uslugu, jer naša riječ ne vrijedi puno. je li u slučaju Daruvara su... Pa ja mislim da je u slučaju Daruvara sustav zakazao, jer ako je taj čovjek bio nasilan i prije i zna se da ima oružje, nema dozvolu za oružje, šta se tu desilo? I ako je ovo sad što se desilo, nije nam dobra opomena, ja ne znam šta će nam biti sljedeće onda. Da li čekamo da se sve dešava kao što se dešava dalje u svijetu? Mislim da nam nije bio cilj da uđemo u Evropsku uniju i da budemo napredniji, a da nam se ovakve stvari dešavaju. Treba osigurati normalan život. I tamo gdje se može nešto spriječiti, ajmo ljudi svi snagu uprijeti da se to spriječi, da se ne desi. Gotovo je kad se desi zlo. Možemo pričati što hoćemo, ali mislim da je tu dio sustava zakazao. A kako gledate na one tvrdnje da je to opet riječ o nekom pojedincu, nepredvidivog ponašanja i da se to nije moglo, da jednostavno ljudi ne znaju šta je njemu u glavi? Ja ne mogu tvrditi ništa, nisam u istrazi, nisam policajac, nisam istražni sudac, nisam ništa od toga, ali kao laik, kad slušam sve što se dešavalo,
ipak imam mišljenje da se nešto moglo spriječiti. Jer ako se znalo da ima oružje, a nema za to potreban dokumenat, onda je trebalo nešto poduzeti. Ok, rekli ste da su sad brutalnije metode nasilja i da se koristi oružje češće nego ranije. Ili postoji neko istraživanje, neko objašnjenje takvih fenomena? Zašto je sad brutalnije nego što su Pa, istraživanje niko nije tako detaljno provodio, zato što da bi se provelo bilo koje istraživanje, pogotovo ovo, treba ima dosta sredstava i treba imati ljudskog resursa. Nevladine udruge toga, nažalost, puno nemaju, jer mi ovisimo o projektima i ne možemo ništa napraviti van toga. Mi smo nevladine udruge koje radimo ovisne o tim sredstvima, što možemo raditi, a što ne, i gdje se možemo javiti i gdje ne. Ali po ovim situacijama i po ovome što imamo trenutno, što nam se dešava, mi sami zaključujemo da je to puno brutalnije nasilje. Jer svašta nam se dešavalo i svakakvih smo slučajeva imali, ali meni samo nije jasno. Ako neko može u nekoj županiji, gradu ili bilo gdje raditi pravo dobro, onda mi nije jasno zašto drugi tako ne rade, a isti zakon čitaju. Mi smo imali jednu štićenicu u skloništu koja je imala prijetnju ubojstvom i sve, gdje nije sa našeg područja Karlovačke županije, nego iz Istre, gdje je sudac istrage nazvao nas i rekao da ne može ženi osigurati sigurnost da dođe u to mjesto, da da iskaz, nego je sudac istrage došao u Karlovački sud i tu je uzeo od žene izjavu. To nam je bilo fascinantno, pošto nam se to baš nije dešavalo često. E sad razmišljam, ako je taj sudac stvarno procijenio da je ženi ugrožen život i stvarno si je dao truda i došao u Karlovac i uzeo izjavu, mislim da mogu i drugi tako. Okay, a kako generalno onda ocjenjujete djelovanje pravosuđa? Je li pravosuđe A meni ispada da je pravosuđe u stvari najslabija karika u cijelom ovom lancu svih nas koji pružamo podršku ženama, žrtvama nasilja i naravno djeci. Jer kod nas se odmah poduzme sve što treba. Policija naravno izađe odmah i odradi i preda na državno odvjetništvo i onda imamo zastoj. I onda imamo da nije u pritvoru ili imamo slučaj gdje duplo uhićenje i onoga ko je radio nasilje i žene koja se branila, o čemu pričamo? Da li neko ko dobiva batine bez razloga ili s razlogom, neću uopće, ali razlog za batine i za fizičko nasilje nema opravdanje. I ako policija izađe na mjesto pa se odredi pritvor za jednog i za drugog, meni to ne ide u glavu. Dvostruko uhićenje za jednu vrstu nasilja. Žena se valjda branila. Ok, branila se. Zašto je u pritvoru? zašto pitanje? Zato što je nasilnik koji je tukao ženu rekao da je i ona njega lupila. Pa kao I remont. on... nije, nego baš nasilje u obitelji. Oba dvoje su bili uhićeni. To je bilo sad skoro, prije nema 8 dana. Znači, oboje su bili jednako vremena u pritvoru zbog nasilja u obitelji. Dakle, koliko imate vi slučajeva za koje znate da su muškarci? Pa ima dosta ih. Ne mogu sad točan broj reći, ali toga je bilo dosta. Tog dvostrukog uhićenja ima manje nego što je bilo prije, ali eto još uvijek ima. Okay, ali vi ste ženski klupa Karlova Dvora. Jesmo. Pomažete li muškarci? Da, pomažemo i muškarcima. Imamo određene projekte gdje radimo sa počiniteljima nasilja i mogu reći da oni koji dobrovoljno dođu, nema na uputnicu, kod nas nema na uputnicu, nego centar uputi, u stvari Zavod za socijalni rad, uputi počinitelja nasilja da dođe kod nas i da se s njim radi.
Oni koji dođu dobrovoljno mogu reći da ima i pomaka i da se ljudi malo, ne mogu reći promijene, tu treba puno vremena i godina da bi se nešto promijenilo u njihovom ponašanju, ali ima napretka. Međutim, malo je takvi koji hoće da dolaze. Dakle, neki čovjek kaže, ja sebe ne mogu kontrolirati, molim vas. Da, ali s njim se radi i ima napretka, ne mogu reći da nema, ima. Ali s obzirom na to da ste rekli da ima i muškaraca koji su žrtve nasilja od strane žena, da li njima kao žrtvama nasilja? Pa damo im informaciju što mogu poduzeti i što mogu napraviti, ali naravno ne možemo njih, ali uvijek informaciju dobiju. Dobro, dakle, prije 2017. godine, kad smo razgovarali za put, sam se pitao jesu li centru za socijalni rad empatični. Vi ste rekli nisu. Pa je li se to promijenilo? Pa nije puno. Žao mi, ali nije puno. Čemu je E, problem? meni je tu problem u stvari što svi mi koji radimo na tome, znači policija, zavod za socijalni rad, državno odvjetništvo, sudstvo, ali tu se sad i proširilo i sustav obrazovanja, znači školstvo i puno je tu onih koji mogu na to djelovati i nešto poduzeti. Međutim, naše mišljenje se baš puno ne uvažava. Jer zavod ako izdaje neko rješenje ima snagu. Policija ako izda rješenje ima snagu. Sud naravno izda nešto ima snagu. Međutim, mi ne možemo ništa izdati koje ima pravomoćnu snagu nečega. Mi možemo samo dati svoje mišljenje, pa sad koga uzme u obzir, ko ne. Dobro, eto, ako je tako i kod socijalne skrbi, ako je tako u pravosuđu, je li generalno sustav pravedan? Sustav nije učinkovit onako kako treba biti. Mislim da je to najveći problem. Ali kako ste rekli da možda i nema povećanja broja slučajeva nasilja u obitelji, dakle, što dakle, imamo onda smanjenje. Pa nije smanjenje, nego znate što se dešava? Žena kad prijavi prvi put nasilje, pa to traje godinu, dvije dana dok se nešto riješi, da li ovako ili onako nije više bitno, ali žena više ne želi prolaziti tu torturu i više ne prijavljuje nasilje. Tu je problem. Zato što nije dobila adekvatnu pomoć. Zato mi uvijek govorimo da treba pružiti ženi što prije pomoć i odraditi ono što treba. Znači, treba počinitelja nasilja kazniti, treba ga maknuti, treba ženi osigurati da može normalno sa djecom živjeti. To se ne dešava još uvijek. Ne svaki slučaj, ali u većini slučajeva ne. I sve jako dugo traje. Sve. Jer žena može biti kod nas u skloništu, ona koja završi godinu dana. Za vrijeme od godinu dana, ona koja želi rastavu braka, razvod, to se ne završi. Ne završi se niti skrbništvo za djecu. Žena kad mora napustiti sklonište, niti ima rješenje koje je skrbnik za dijete, niti išta. Znači, nema sigurnost. Oba roditelja imaju ista prava. Znači, on ako sretne ženu sa djecom na ulici, on tu djecu može uzeti i odvesti sa sobom. Bio je jedan slučaj gdje je otišlo dijete poslije toku na 3 dana, otišlo oko 5 mjeseci, što je ono Pa bilo? je, to je Nije bio htio i kod vratiti dijete. Bio je kod nas slučaj gdje je žena bila u skloništu i otišla je iz skloništa u drugo sklonište da se makne, da joj se upravo to ne desi. Međutim, morala je dijete dovesti na susret i dovela je dijete na vikend i onda se nije vratilo dijete 5 mjeseci. Kako je vrat? Kako je Na kraju je dijete sa policijom je vraćeno, ali je to trajalo 5 mjeseci. A dijete je bilo 2 godine staro. A ženi je rečeno, ako ne dovede dijete na susret, da će se doći
po dijete u sklonište tamo gdje je i da će se odvesti ocu. Zašto se isti taj princip nije napravio isto odmah kad on nije vratio dijete? E nije. Ok, ženska grupa Karlova Skorak postoji od kolovoza 1900. Da. Sad, od tog kolovoza, 8. kolovoza 2024. godine, što se promijenilo? O, jako se puno promijenilo u našem radu. Međutim, ne znam da li smo par stepenica samo naprijed otišli u postupanju prema žrtvama nasilja. Mi kada smo počele raditi, onda smo, ja kažem, uvijek bile smo uličarke. Onda smo uvijek imali nekakve transparente i skupljali potpise za nešto i uvijek smo, bile smo više na ulici nego što smo radile konkretno. Međutim, tada smo počele najprije savjetovalište pružati za žene, da bi, tad smo bili u sastavu Odbora za ljudska prava i onda smo se 2001. godine odvojili i postali ženska grupa Korak. Da bi 2002. godine otvorile i sklonište za žene i djecu i tad smo bile sretne što smo to uspjele napraviti i što smo mogle pomoći ženama. Od tada do danas jako smo puno projekata odradile što se tiče u vezi ženskih ljudskih prava i dječjih i mislim da smo tu napravile dosta i da nas poznaju i bile smo i van Hrvatske i svuda smo hodale i svuda smo pokušale nešto stvoriti bolje uvjete za žene. Danas je bolje to što se žene imaju gdje javiti i gdje imaju mjesto gdje mogu potražiti pomoć i gdje će im se pomoći. Imamo i SOS telefon koji radi 24 sata i gdje se stvarno mogu javiti u svako doba dana ili noći, nema veze ni na vikend, ni na godišnji, ni na državne praznike, ni ništa. Tu smo otišle naprijed. Mislile smo da smo otišle puno naprijed kad je potpisana i ratificirana Istanbulska konvencija. Međutim, nismo. Nismo puno otišle naprijed. Problem je što država u stvari ne financira dostatno rad takvih udruga. Mi smo uvijek ovisne o nekakvim projektima i o nečemu i mislim da smo mi jako jeftin servis državi, jer mi imamo i psihološku pomoć, i socijalne radnice rade sa ženama, i djeci se pomaže kod učenja. Imamo pravnu pomoć, imamo odvjetničko zastupanje na sudu. Znači, to država ne plaća, to sve ide preko nevladinih udruga. Jedan dio učestvuje država sa plaćanjem osnovnih nekih stvari po projektima što dobijemo. Međutim, mislim da smo puno drugačije zamišljale to. Mislim da mi trebamo biti u sustavu državnog proračuna gdje će se dio sredstava odvojiti za nevladine udruge. Nas je bilo 7 skloništa koja smo imali ovakav način financiranja i gdje su žene mogle doći u sklonište, naravno uz najavu i sve, i gdje nam je i centar upućivao ili policija zove po noći kad ima tako i onda smještavamo ženu. Ali bez uputnice i bez glavarine smo to radili. I mislim da je to u stvari ispravan način, jer svaka žena ima isto pravo. Ako idemo na uputnicu koju izdaje Zavod za socijalni rad, tu je sad problem što Zavod za socijalni rad nema dovoljno sredstava isto za rad i zavisi kako će oni procijeniti da li je ženi potrebno sklonište ili ne i da li će izdati tu uputnicu ili ne. Mislim da nam je tu neka manjkavost u radu, ali ne s naše strane, naravno. I mislim da tu možemo puno, puno više napraviti. Eto, pokušavamo preko ženske mreže nešto stvoriti sa ministarstvom, neke nove uvjete, međutim oni nas stavljaju u nekakve kalupe. Po zakonu o socijalnoj skrbi, oni su nas uvrstili u sve da moramo ispunjavati sve norme i sve uvjete što se tiče i radne snage i svih resursa koje moramo ispuniti.
Međutim, to niko živ ne plaća. Jer ako mi postaviš uvjet da moram imati tri zaposlene osobe u skloništu, psihologicu, socijalnu radnicu, voditeljicu skloništa i ne znam šta još, onda bi se smatralo da to treba i financirati. Međutim, to tako ne ide. Ono što je određeno za domove, to su odredili sada i skloništima. Dokle će to tako ići, ja ne znam, jer mi pucamo po šavovima više i ne znam kako ćemo opstati. Nadam se da hoćemo, jer mi smo prošle godine otvorile i novo sklonište, što smo uspjele, evo, po projektima Evropske unije, napravili smo stvarno da imaju žene normalan život, a ne da žive u nekakvim sobičcima koji nemaju nikakve uvjete. Evo sad imaju sve uvjete, samo je to veliko financiranje koje jako teško nevladine udruge mogu same opstati, jer mi ne stvaramo nikakvu dobit, niti imamo bilo što, niti bilo što naplaćujemo od naših usluga. Tako da tu treba puno više empatije za to i treba stvarno uživit se u to. I koliko imate korisnika u konačnom Sad trenutno ih je 9. Međutim, to se mijenja iz dana u dan. Dovoljno da vam dođe žena sa četvero, petero djece, a imali smo ih i sa sedmero, tako da to se začas promijeni. Trenutno je ovakva situacija. Međutim, mi imamo u našem skloništu i sve osigurano i sve uvjete i za osobe sa invaliditetom i mislim da je tu isto još veći problem kod nasilja u obitelji gdje su u pitanju osobe s invaliditetom. Jer one često niti mogu do telefona, niti im se to omogući i jako teško nešto dokazuju što im se dešava. Tu treba puno više da se uključi i Zavod za socijalni rad i policija i svi redom koji u tom dijelu djeluju. Ok, sad pričamo o tim velikim strukturnim problemima, na koji način vam pomogu županija Karlovačka, grad Karlovačka? Grad Karlovac i županija financiraju dijelom sredstava. Ja ću sad reći ovako. 2008. godine Ministarstvo socijale i gradovi i županije na onim područjima gdje su skloništa smo potpisali troparitetne ugovore da će se financirati udruge koje imaju skloništa, Ministarstvo, grad i županija svako sa 30%, a da će udruga osigurati onih 10% sredstava koji je dovoljan po proračunu koji je bio za tu godinu. Te godine, 2008. je to potpisano i mi smo 2009. dobili sredstva od ministarstva 30% i od grada 30%, od županije daleko manje. E sad, da bi mogla predočiti koja su to sredstva, 2009. 414 tisuća kuna je dobio Korak od ministarstva i od grada i 100 tisuća od županije. To je bilo Dakle, i devet. od ministarstva i od grada po četiri. Tako je. I Pa od dobro, to ministarstva i od grada. To je bilo 2009. Da bi 2024. došli na to da nam grad daje 200 tisuća kuna, bez obzira što su inflacije i što je sve otišlo gore, dobili više nego duplo manje, da bi nam ministarstvo dalo 61 tisuću eura, to je negdje oko, ne znam, negdje oko 390 tisuća kuna nam je ministarstvo dalo. E sad, mene samo zanima kako može se to opravdati. Ako je 2009. bilo ovako kako je, i tad su bile dvije djelatnice u skloništu, danas ih imamo tri, jer moramo imati. Sve su cijene otišle gore i tad smo imali rješenje za 15 osoba, danas imamo za 25 osoba, a imamo od svih manje sredstava. Mi praktički imamo 40% sredstava za rad savjetovališta i skloništa. vi pokrivate ličko-senjsku županiju. I ličko se... A, znate šta? Savjetovalište pokriva dolaskom
u savjetovalište sve županije, u sklonište sa područja cijele Hrvatske dolaze žene i djeca, jer puno puta se desi da žena koja je prijavila nasilje, sad lupam bez veze, Osijek, i da je tamo nesigurno biti, jer djeca idu u školu i žena ako radi ili nešto, mora se kretati. I mi onda primimo ženu iz drugog dijela, a sa područja Karlovca kojoj je nesigurno da se ovdje kreće, žena ode u drugo sklonište. Tako da se zametne trag gdje je žena. Dakle, rekli ste da baš nije bilo neke velike koristi te Istanbulske konvencije. Od Istanbulske konvencije nije bilo neke velike koristi. Nije, nije, A nije. što, ima li kakvih sad učinaka od promjene kaznenog zakona, femicid postupka kaznenog djela? Pa evo, kazneni zakon se kao pooštrio, a vidite šta se dešava. Nasilnik ne bude pritvoren, imamo dvostruko uhićenje, imamo svašta, opet imamo istu stvar, bez obzira što je na papiru nešto promijenjeno. Ja tu ne vidim velikog napretka. A što je problem sa konvencijom? To da se ne primjenjuje ili je problem u samoj konvenciji? Ne primjenjuje se, konvencija je okej, ali se ne primjenjuje. Primjerice, što iz konvencije? Pa iz konvencije se ne primjenjuje kao prvo financiranje, jer u konvenciji je napisano da se mora financirati i sklonište i savjetovalište, to niko ne poštuje. Kao drugo, sve jako dugo traje. Zašto dugo traje? I uvijek žena mora dokazivati da je žrtva nasilja. Ako žena završi, ako prijavi nasilje, policija iziđe na mjesto gdje se nasilje desilo i ženu odvede na hitnu i žena ima sve dokumente da je nasilnica. Šta sad treba dalje? To treba riješiti u roku mjesec dana. Ako žena zna što želi, a u većini slučajeva zna. Zašto traje godinu, dvije? A kako je općenito građanstvo reagira na pojave nasilja u obitelji? Je li javnost senzibilizirana više nego što je bila ranije ta pitanja i počeli sada ili sad vjerojatnije da netko strane prijavi nasilje u tuđoj obitelji ako je to prijavio? Znate šta, tu je jako velik problem. Sve ovisi u kom dijelu Hrvatske se to nasilje dešava. Mi uvijek pričamo, treba žena prijaviti, pa ima pristup internetu, pa ima ovo, pa ima ono, sve ima, sve ovo moderno što je. Međutim, zaboravljamo da se nasilje dešava i van gradova i da se nasilje dešava po ruralnim mjestima, gdje žena niti ima internet, niti ga zna koristiti, niti ima laptop, niti ima telefon pametni, nema ništa. Znači, žena ne može to napraviti, jer mi smo puno puta na području Karlovačke županije hodali po selima i nosili letke, nosili materijale, objašnjavali šta i kako radimo i da se možemo javiti. Dobro se sjećam kad je jedna žena rekla, kako ja da dođem do policije? Telefon mi uzme, ne mogu. Imam 9 km do glavne ceste gdje mogu čekati autobus. Jer susjedi me niko neće odvesti jer se boje njega. Šta da radimo? Mislim, treba puno šire gledati na to nasilje i pomoći jednako i gradovima i ruralnim područjima. Mislim da su ruralna područja puno teže položaju i situacijama te žene koje tamo trpe nasilje. E onda opet imate ljudi koji kažu, pa dobro šta je bilo ako je malo lupio. Sve ovisi gdje se živi. Ljudi drugačije reagiraju. Nažalost, ali ima pomaka da stvarno tvrde da je nasilje nasilje i da ne treba to, ali niko ništa ne poduzima. Znate, to je problem. Koliko korak sad ima zaposlenih? 10. 10 zaposlenih. To je sve manje više preko projekta. Pa to je
80% smo na stalno radno vrijeme, za stalno primljeni i uvijek nastojimo pisati projekte da nam se kontinuirano nastavljaju. I mogu reći da sam s tim dijelom zadovoljna zato što od kad smo se prijavile u radni odnos sa 1.11.2001. nismo imale ni jednog dana prekida. Uvijek smo uspijevale da budemo u radnom odnosu, da ne ovisimo baš o nečemu posebno. I to mi je drago što ipak, evo, godine su prošle, a mi smo opstale. Eto, možemo s time i završiti, možda još i nakon minutu do kraja ovog Zoom razgovora. Da. Pa eto, želim vam sve najbolje i Hvala i vama. I evo, drago mi je što sam uspjela barem nešto reći, a želim samo svima poručiti, svima koji trpe nasilje, naravno naglasak je na žene i na djecu, da se mogu uvijek javiti u korak i da ćemo im uvijek pomoći u onom dijelu što one traže pomoć. I da ponovim samo broj telefona 655-925 SOS koji radi 24 sata non stop. u redu. Eto, hvala još jednom. Svako dobro. Hvala i vama. Doviđenja.